Dakle, rekla bih da se radi o tome da su prvenstveno vjerojatno htjeli da se dokazi koje su do sada skupljali ne ukisele, pa su zbog toga sada krenuli s uhićenjima. Ovo je sve moglo biti određeno puno ranije, ali kao i inače USKOK tek nastupa kada je sve prošlo. U ovom trenutku kada su ključni akteri kao preminuli gradonačelnik nestali sa scene. Pa je onda bilo više tih dokaza koje je negdje trebalo upotrijebiti, sada imamo ova dramatična uhićenja. A ono što nas sve zanima i do čega nikad ne dođe je njihove pijelu. Dakle, mi smo vidjeli i puno veće kitove u moru koji plivaju, koji su bili više puta uhićivani, a da iz toga se nije izrodilo baš ništa. Što, ono što također želim istaknuti da je znakovit i komentar ministra unutarnjih poslova koji je rekao da je riječ o malverzacijama od oko pola milijarde kuna i da je to što je sada otkriveno višestruko više od 2019. Naravno da on to želi tumačiti kao dobar rad MUP-a i ostalih nezavisnih institucija koje se bave prokazivanjem kriminala. No netko logičan bi mogao postaviti pitanje koje se samo po sebi nameće, da li to ukazuje i na ono što je očito, a to je porast kriminala i malverzacija, ako i imamo porast brojki i novca, tokova koji su presječeni, a koji upućuju na kriminal koji je sada otkriven u odnosu na 2019. godinu. Dakle, to svjedoči i o koruptivnosti HDZ-ove vlasti, a ne samo o tome da institucije dobro rade svoj posao.